Što pokazuje ova najnovija anketa da je stranka Centar druga stranka po snazi u gradskom vijeću, što nas jako veseli. Vidimo da zaista građani prepoznaju stranku Centar kao jednu političku snagu u ovom gradu. Mi smo uvijek govorili da mi u gradskom vijeću nećemo koalirati sa Kerumom i HDZ-om. Ono što nas raduje je da vidimo da i ostali partneri sa ostalim partnerima možemo imati većinu u gradskom vijeću. Mi nećemo biti u svojoj politici. I mislimo da će većina gradskih vijećnika to podržati, da će podržati opće dobro ispred svojih osobnih interesa. Prvi takav referendum je za 8 dana na sljedećim izborima. To je referendum u kojem građani Splita biraju hoće li izabrati ljude koji zaista misle na budućnost ili će nastaviti sa kadrovima koji su do sada u gradu. Mi želimo poručiti da je promjena moguća i to samo olovkom za 8 dana i zato pozivamo sve građane Splita da izađu na izbore i da zaokruže Split.